Danas je spomendan Blažene Marije od Propetog Isusa Petković. Neobične su okolnosti i Božje je milosrđe i nakana da ovu blaženicu uvede u živote moje obitelji. Naime, svog supruga prvi put sam srela na svetoj misi u crkvi Svetog Mirka u Zagrebu na Šestinama, gdje je kao služavka bila jedna časna sestra, a bila je iz družbe kćeri Milosrđa. Kada sam puno godina poslije imala izložbu u Vela Luci na otoku Korčuli i u čast blaženice Marije od Propetog Isusa Petković, koja je i rođena na Korčuli, napravila sam jedan vitraj koji sam donirala svetištu u Blatu. Kad smo nosili moja prijateljica i njen suprug i ja i moj suprug vitraj kao donaciju samostan, došla jedna malešna časna sestra u poznim godinama, bavila se ljekovitim biljem i uvela nas jednu široku prostoriju, jednostavnu, sa velikim stolom gdje su bile položene kitice osušenog smilja, ruzmarina, majčine dušice, kantariona. Ja sam predala vitraj i sva sretna, kao što sam i uvijek bila kad bi donirala negdje, jer to je uvijek bila volja moje duše i radost moje duše. Spomenula sam da sam na Šestinama bila u jednom sudbonosnom trenutku u klupi u crkvi sa svojim suprugom te i te godine. Stara časna sestra me pogleda i reče: "A to sam bila ja. Ja sam tada služila u Zagrebu." To je bio jedan susret koji je potvrdio, nakon mislim da je bilo 35 godina je prošlo, tada sam računala, kako Gospodin prati i kako nam dodjeljuje nebeske pratitelje koji nas čuvaju, koji nas vode i koji se tako nenadano pojave, kao što se dogodilo i mojoj kćeri, koja je jednom isto tako kad je studirala u Zagrebu, pobjegao je autobus i prvi put u životu je stopirala. Stala je jedna mlada žena sa dječačićem na zadnjem sicu. Ušla je u auto i tijekom vožnje čavrljale su i moja kćeri izvadila jednu svetu sličicu i dala je kao znak zahvalnosti i rekla je: "Hvala vam, ja inače nikad se ne usuđujem sjesti s nepoznatim automobilom." Ova se žena nasmijala i poklonila joj sliku sa moćima Blažene Marije od Propetog Isusa Petković. Tako da se ona nalazi uvijek nekako i kao da štiti obitelj mojega supruga, njegovu tadašnju obitelj i njegovu sadašnju. A također ova blaženica mnogima je pomogla iza života, kao i kada je prešla u vječni život. Tako, na primjer, evo uz ove moje samo dvije male crtice o našim svjedočanstvima o Blaženoj Mariji od Propetog Isusa, zanimljiva je i odluka o čudu
priča na koji način je ta časna službenica Božja Marija od Isusa propetog, koja je rođena 1892. u selu Blato na otoku Korčuli u Dubrovačkoj biskupiji, kako je odlukom o čudu postala blaženica. Ta snažna i odlučna mlada žena potekla iz bogate obitelji, a mladost je provela nadasve odana molitvi i djelima milosrđa. Pomagala je bolesnicima, pomagala je djevojkama, siročadi, njegovala je nemoćne i napuštene i utemeljila je Družbu kćeri milosrđa trećeg samostanskog reda Svetoga Franje. Znači, ona je iz franjevačke duhovnosti. Naravno, njena djela i njezin način djelovanja to i potkrepljuju. Pobožno kako je živjela, predano i skromno, tako je usnula i otišla Gospodinu u vječni život. Dana 9. mjeseca srpnja godine 1966. Sada dolazi situacija još jedna zanimljiva. Isto, naš voljeni Sanktus Ivan Pavao II. Vojtila, kojega isto štujemo i u kome se utječemo, napismeno je objelodanio odluku da je ona dosegnula junački stupanj bogoslovnih kreposti, stožernih kreposti i onih koje su njima pripojene, i glede proglašenja službenice Božje Marije od propetoga Isusa podnio se ovaj tekst zahtjeva. Slučaj koji je jedan stvarno neobičan i dramatičan događaj dana 26. mjeseca kolovoza 1988. potvrdio intervenciju naše blaženice. Taj događaj zbio se predveče toga dana. Podmornicu peruanske mornarice u puku zvanu Pakoća, dok se vraćala u luku u Limu, ploveći površinom mora, snažno je pramac udario japanski ribarski brod. Taj udarac prouzročio veliki otvor na krmi podmornice i ona se strmoglavice potapljala. Ostao je otvoren glavni zaklopac uvođenja zraka. Naravno, kroz njega je voda prodirala i počela poplavljivati sobe. Dio mornara, bacivši se u vodu, ostao je neozlijeđen, ali dio je nažalost ostao zarobljen u podmornici. Sagledavši težinu položaja, natporučnik bojnog broda Alvarado odmah je zazvao upomoć službenicu Božju i po veoma gustoj tami uspio dohvatiti gornji ulaz iz kojeg je prodirala voda. I kad je podmornica već dospjela na dubinu mora od do 20 metara, podigao je uvjes i uspio zatvoriti vratašca ulaza, premda je pritisak vode tada bio 4 do 6 tisuća kilograma težine. Znači, nešto što je čovjeku doista bilo nemoguće fizički izdržati. A također i položaj zapornica zvanih košara bio je nepravilan od udarca. Drugi uspjeh tog postupka bio je taj što je bilo spriječeno da ne bi bile poplavljene donje sobe u kojima je ostalo još 20 mornara, od kojih su sva 20-orica sutradan sigurno dospjela na površinu nepovrijeđena. O tom čudesnom događaju koji se dogodilo raspravljalo se u kuriji vojnog peruanskog ordinarijata. I sada da mi preskočimo cijelu tu proceduru koja se
od 1988. se je dogodilo, pa potom 1998. prva rasprava, pa onda 2022. pa onda konačno iznosi se vrhovnom svećeniku Ivanu Pavlu II. Ovo sve prethodno ispričano svjedočanstvo. Njegova je svetost, prihvaćajući i odobravajući mišljenje Svetog zbora za pravne poslove svetih, naredila napismeno da se izda odluka o gore rečenim čudesnim događajima. Eto, Sanctus Vojtila. I tako, u tekstu stoji ovako: preblaženi otac svećani obznanio da čvrsto i zasigurno stoji činjenica o čudu što ga je Bog učinio po zagovoru časne službenice Božje Marije od propetoga Isusa u svijetu, Marije Petković, utemeljiteljice družbe kćeri milosrđa trećeg samostanskog reda svetoga Franje. To jest o neprotumačivu uspjehu izvedbe presudnog zatvaranja gornjih vratašca utrobe broda u spašavanju podmornice, a na zamolbu i molitvu Alvarada. Tako se peruanska ratna mornarica proslavila, to jest ona je proslavila našu blaženicu, jer je poručnik bojnog broda Alvarado u trenutku potapljanja kao posljedice sudara s ribarskim brodom izveo čudo u kojem mu je ruku dala blažena Marija od propetoga Petković. Evo, ko nije čuo za ovu odluku o čudu koja je obznanjena i koja je potvrđena od Vatikana i svetog Ivana Pavla II. Zanimljivo je čuti tu priču, jer doista čuda su moguća. Doista, život je čudo i svakog trenutka čudo se događa. Samo treba vjerovati i treba ga živjeti i na kraju treba i voljeti. Evo, ovaj mali zapis posvećujemo kao znak zahvalnosti blaženoj Mariji od propetoga Petković, pod čijim smo zagovorom i koja to tako diskretno čini i zdravi i veseli bili. I vas da se radovali, vjerovali i ljubili. Naravno, Bog.